Dakle, vidjeli smo jučer raspravu, deklasificirani su podaci, što oni pokazuju i je li SDP imao te podatke prije nego što su oni deklasificirani. Vidjeli smo da su sva vaša pitanja u stvari išla u tom smjeru. Što se tiče onoga što pokazuju deklasificirani podaci, pokazuju da je predsjednik Republike od početka govorio ono što pokazuju deklasificirani podaci, a da su iz Ministarstva obrane govorili nešto drugo, a imali su te podatke. Što se tiče dostupnosti podataka, nama nisu bili dostupni ti podaci. Ono što nam je bilo dostupno, a što je bilo i svim građanima dostupno, su izjave predsjednika Republike, koje su nebrojeno puta puštene, citirane, krivo interpretirane ili točno interpretirane, i zbog toga su naša pitanja bila takva kakva su bila. Dakle, vi odbacujete da ste imali te podatke i da vam je dostavio neko iz ureda predsjednika, zašto vas u stvari HDZ proziva? To držim dijelom političkog folklora izborne kampanje, ali ako pročitate još jednom, a ja pozivam da se pročita i više puta ono što je predsjednik Republike javno izjavljivao prije deklasifikacije podataka, onda bi svako postavljao pitanja koja smo mi postavljali jučer u Saboru ministru. Jedino što bi možda neko drugi drugačije odgovarao nego što je ministar odgovarao. Zbog čega je HDZ po vam uopće zatražio deklasifikaciju tih podataka? Ako ne one pokazuju ono što vi kažete da je istina ono što govori predsjednik? Očito su ocijenili da je manja politička šteta da zatraže deklasifikaciju nego da to ostane klasificirano. Ne znam. Dakle, postupci HDZ-a, postupke HDZ-a treba u zadnje vrijeme iščitavati u kontekstu predizborne kampanje. Naime, ako je predsjednik vlade u napadu razuma, da tako kažem, rekao da će najprije zamoliti predsjednika Sabora da se konzultira s klubovima, da vidi hoće li uopće uputiti ovu odluku u Sabor ako nema dvotrećinske većine, a onda odjednom, bez da je naravno skupio dvotrećinsku većinu, odnosno dapače, nakon što su se klubovi koji čine više od trećine zastupnika izjasnili da neće podržati tu odluku, to poslao u Hrvatski sabor, onda to možemo promatrati samo u kontekstu predizborne kampanje i, kako se ono kaže, skupljanja sitnih političkih bodova, mada ne znam koje bi bodove ovdje uopće mogao skupiti. Dobro, on kaže da je htio istjerati stvari na čisto, dakle da se vidi kako će oporba glasati u tom konkretnom slučaju. Pa rekli smo mu kako ćemo glasati, mislim, ako želi to vidjeti, ok. Blago onima koji su vjerovali, a nisu vidjeli. Kako komentirate PIXSELL-inu izjavu danas, danu, da on nema ništa protiv ove sada misije, odnosno da Ukrajini treba pomoći i na taj način? Kolega PIXSELL-a ima pravo na svoje mišljenje, ako to bude većinsko mišljenje, a čini mi se da nije u našoj stranci, onda će se o tome raspravljati, a čini mi se da on u ovom trenutku jedini koji je tako izjavio, čime dokazuje i demokratičnost naše stranke. Glasovanje u petak, kako ćete se, jeste se dogovorili, hoćete biti suzdržani? O tome će odlučiti klub kojega ćemo imati prije glasanja, a koji ćemo poslovnički mehanizam koristiti da pokažemo neslaganje s odlukom, odlučit ćemo. I bit ćete upoznati s time, neće to biti tajno. Ali u ostalom, ako je to cilj predsjednika vlade da istjera na čistac, ok, bit će i to. Što imamo točno sporno u toj misiji? Ako 8 sati rasprave na odboru i 10 sati rasprave u Hrvatskom saboru nije dovoljno, onda ću ja to još jednom pokušati sublimirati. SDP će podržati 12 misija ili aktivnosti u kojima Oružane snage Republike Hrvatske sudjeluju, a koje se događaju u dijelovima svijeta gdje je ratni sukob zamrznut, gdje je ratni sukob završen ili gdje ratni sukob još nije počeo i nadamo se da neće nikada početi. U ovom slučaju aktivnost se tiče sukoba koji traje, ruske agresije na Ukrajinu, i ocjenjujemo da je u našem interesu da se držimo dalje od toga u ovome trenutku. U svakoj zemlji se vode rasprave o tome gdje će se postaviti granica u pomoći Ukrajini. Neki spominju slanje vojnika, neki spominju slanje dalekometnih projektila, a neki spominju, kod nas spominjemo slanje vojnika u misije koje se tiču Ukrajine. Svaka država suvereno odlučuje o tome koji će granicu sama sebi postaviti, pa će tako i Hrvatska odlučiti u skladu sa Ustavom. Ove priče o tome da će nas neko krivo gledati, da će
ćemo zbog toga trpiti neku štetu su po meni besmislene. Hrvatska povećava svoj broj vojnika u NATO misijama za skoro 300 i ako fali tih 5, evo, neka povećaju još 5 ili 10 vojnika za Litvu, pa neka neko drugi prebaci ovih 5 u Wiesbaden. Jučer je ministar rekao da zbog nacionalnog ograničenja hrvatski časnici konkretno neće ići na teritoriju Ukrajine. Je li vjerujete onda to? Da. Pa to je i predsjednik države govorio. Tu je sve jasno i tu više nema se što dodatno reći. Slušat ćemo još neko vrijeme ove političke kvalifikacije u svrhu predizborne kampanje, ali na kraju krajeva to je politička borba i politički folklor. Ovo je malo veće uključivanje, ne vojske, nego uključivanje vojske od strane politike u dnevno političke rasprave, ali dobro, eto i to će valjda u petak završiti.